važna pojašnjenja ponovo naglašavamo da ovo nije konačna lista velikih grijeha niti nam je bilo za cilj da pokušamo velike grijehe ograničiti na ovaj broj nastojali smo da u ovoj listi velikih grijeha spomenemo one situacije kojima su ljudi često izloženi u svome životu Također u svjetlu navedenog mogu se razaznati kriteriji na osnovu koji su islamski učenjaci određene prijestupe svrstavali u velike grijehe, El Kebair. To uveliko olakšava da se određena radnja ili prijestup može klasificirati kao veliki grijeh, s obzirom da se životne situacije ne mogu predvidjeti niti ograničiti nekim brojem. Treba istaći da navedenim popisom velikih grijeha nisu obuhvaćeni svi harami, dakle sve ono što je zabranjeno, jer postoje i mnoge drugi radnje za koje se na osnovu jasnih šerijatskih tekstova ili općih intencija islama pouzdano zna da su grih. Navest ćemo nekoliko primjera. Držanje kipova i pasa u kući je na osnovu kategoričkih hadisa Allahovog poslanika strogo zabranjeno. Osamljivanje sa ženom kojoj čovjek nije mahrem, to jest s kojom može stupiti u brak, jer nema šerijatske zapreke, je haram i onaj ko to radi čini grijeh. Spolno općenje sa ženom u vrijeme njene menstruacije hajza, postporođajnog perioda nifasa, kao i općenje prije nego što se ona nakon isteka hajza ili nifasa okupa, je također zabranjeno i haram. Dakle, postoje brojne zabrane koje se, ukoliko ih neko uradi, smatraju grijehom. Cilj ovog rada nije ni u kom slučaju pobrojavanje svih radnji koje se smatraju haramom, već prije svega konkretno ukazivanje na brojne radnje koje shodno islamskom učenju nisu dozvoljene, kako bi ih se ljudi čuvali u svome životu. Također postoje određeni postupci u vezi kojih islamski učenjaci nemaju jedinstven stav. Jedni ih smatraju haramom, strogom zabranom, a drugim je kruhom, samo pokuđenim. Isto tako postoje određeni propisi za koji jedni smatraju da su obavezni, vađib, a drugi ih smatraju sunnetom, dakle, samo preporučenim. A poznato je da onaj ko uradi sunnet ima nagradu, a koga ne uradi, nema nagrade, ali ni kazne. Nastojali smo da u listu velikih grijeha uvrstimo koliko god je to bilo moguće one prijestupe u vezi kojih postoji usaglašen stav islamskih učenjaka. Također treba imati u vidu da navedeni redoslijed ne odražava težinu grijeha, mada su najteži među velikim grijesima spomenuti na početku liste zbog dokaza koji upućuju na to poput, na primjer, širka, kufra, ubijanja, bavljenje sihirom, ostavljanja namaza, nedavanje zekata i tako dalje. Svaki grijeh je štetan i ostavlja negativne posljedice i na čovjeka i njegovo okruženje. Smatramo bitnim ovom prilikom ukazati na još nekoliko detalja. Prvo, postoje grijesi koji izvode iz vjere, to jest onaj koji ih učini prestaje biti musliman. Tu spada više grijeha, a prije svega to se odnosi na širk i kufr. Na početku je pojašnjeno da je kufr na izvjestan način sadržan u širku, pa iz tog razloga vjerovatno nije tretiran kao zaseban grijeh u Ezehebijevoj knjizi o velikim grijesima. Također psovanje Allaha uzvišenog, zatim psovanje bilo kojeg od njegovih poslanika, ili islamskih svetinja i simbola izvodi iz islama. Isto važi i za negiranje strogih vjerskih obaveza. Svejedno radilo se o naredbama, farzovima ili zabranama, onom što je haram. Drugačije je kazano, ona osoba koja negira stroge islamske propise, poput, na primjer, obaveze klanjanja namaza, davanje zekata, zabrane bluda, krađe i tako dalje. Takva osoba izlazi iz vjere i prestaje biti musliman. U slučaju da dotična osoba ne izvršava neki propis, na primjer zbog lijenosti ili nekog drugog razloga, ali ne negira njegovu obligatnost, to jest da je to vjerski propis ustanovljen na osnovu Kur'ana i Sunneta, onda ta osoba nije izašla iz islama, ali je počinila veliki grijeh. Onaj ko je učinio djelo koje izvodi iz islama, što za sobom povlači čitav niz teških posljedica, kao što su, na primjer, zabrana klanjanja dženazije namaza takvoj osobi ili njeno ukopavanje u muslimansko greblje u slučaju da umre u takvom stanju, zatim nemogućnost nasljeđivanja, poništavanje braka ukoliko je bio oženjen ili udata i tako dalje, da bi takva osoba ponovo bila musliman, mora se iskreno pokajati, okupati se i izgovoriti dva šehadeta to jest nanovo primiti islam Allah da nas sačuva od svih grijeha i harama drugo potrebno je znati da postoje veliki grijesi koje čovjek ne čini svojim vanjskim organima već srcem i dušom ti grijesi se zovu ezunub ez unutarnji grijesi a tu spadaju pokuđene ljudske osobine kao što su pohlepa zavidnost, pakost, samodopadljivost, neiskrenost, oholost i tako dalje. To je veoma pogubno za čovjeka. Naročito ako se ima u vidu da te osobine često budu razlogom da čovjek počini mnoge grijehe prema drugim ljudima, kao što su prevara, nepravda, uzimanje tuđeg haka i tako dalje. A ti grijesi spadaju u ono što svevišnji Allah neće oprostiti jer je On, neka je uzvišen, apsolutno pravedan. Zato se treba boriti protiv navedenih osobina putem duhovnog odgoja i uzdizanja, upoznavajući slabosti svoga nefsa i često spominjući Allaha. Stoga vjernik i vjernica stalno čine zikru uče dove i Kur'an, skrušeno obavljaju namaz, pomažu drugim ljudima, i nastoje da učine što više dobra. Na taj način oni oplemenjuju svoje duše i suzbijaju njihove negativne osobine, koje u slučaju da budu zapuštene mogu biti razlogom čovjekove vječne propasti. Allah danas sačuva. Treće, javno činjenje grijeha je posebno opasna dimenzija griješenja. To dodatno usložnjava i pojačava pogubnost grijeha jer se na taj način grijesi i griješenje promoviraju tako grijeh postaje nešto normalno ljudi ga usvajaju u svome životu a sve to vodi katastrofi koja će zadesiti ne samo one koji čine grijeh već i mnogo širu zajednicu zato allah uzvišeni u kuranu časnom upozorava izbjegavajte ono što će dovesti do smutnje fitne koja neće pogoditi samo one među vama koji su krivi. I znajte da Allah strašno kažnjava. Sura El Enfal 25. ajet Allahov poslanik Alehi je upozoravajući na kobne posljedice javnog griješenja kazao Svi mojim sljedbenicima će biti oprošteno osim onima koji javno čine grijehe. Ovo naravno ni u kom slučaju ne treba shvatiti u smislu da su tajni grijesi, to jest oni koji se čine u osami, bezazleni i bezopasni. Allah Đelešanuhu je sveznajući, on je obaviješten o svemu i njemu se ne može ništa sakriti. U jednom hadisi kuci se navodi da onda kada se čovjek sakrije da bi u tajnosti učinio neki grijeh, Allah uzvišeni kaže robe moj, zar si mene učinio najbezvrijednijim posmatračem, svaki grijeh bio on javni ili tajni, ima teške posljedice po čovjeka i njegov život, pa se zato treba čuvati svih grijeha, i velikih i malih, i javnih i tajnih. Četvrto, za grijehe je potrebna teuba, pokajanje, a posebno za velike grijehe, na taj način se eliminišu štetne posljedice koje grijesi uzrokuju. te uba ima svoje uvjete šartove, a o tome ćemo opširnije govoriti malo kasnije. Poznato je pravilo. Nema velikog grijeha sa istik farom, jer se pokajanjem i traženjem oprosta taj grijeh briše. Kao što nema malog grijeha sa ustrajavanjem u njemu, to jest ukoliko se mali grijeh često ponavlja, onda on postaje veliki grijeh.